Stanje u Primorsko-goranskoj županiji je poprilično jasno, s obzirom na ovu veliku koaliciju SDP-ovu i svih ostalih stranaka. S druge strane imamo HDZ, hoće li oni koalirati, to ćemo vidjeti. Imamo PGS i vas. Kako je stanje u Istri? IDS i dalje vladajući, što je s ostalim strankama? Evo čisto onako u minutu da malo informiramo naše slušatelje što je preko strane Učke. Što bi se reklo na zapadu ništa novo. Evo recimo tako. IDS je pod navodnicima suvereno vlada, međutim u IDS-u na neki način Ladonja izazvala određene zabrinutosti. Na kraju i sam sraz u drugom krugu izbora za župana pokazuje da gospodin Kukurin nije za odbaciti njegova Ladonja. I prvenstveno mislim da je tu IDS na neki način alarmirao sebe i sve svoje članstvo, znači da je potrebno znači na naredne parlamentarne izbore ići sa jednom jakom strankom. I oni su to prepoznali u SDP-u. Tako da kako će to završiti? Mislim da će birači odraditi svoje i nakon toga bit ćemo svi pametniji nakon izbora. Da. Kako je stanje krenulo, izgleda ta koalicija, ona kukuriku koalicija između SDP-a, IDS-a i HNS-a ima neki svoj kontinuitet i vjerojatno će se oni udružiti. Dobro, pustimo sad, to imamo još kad smo već kod parlamentarnih, vaše mišljenje, hoće li biti prijevremeni možda? Pa mislim da neće, da gospođa Kosor da će odraditi sve kako treba, odnosno i ona je to sad tako postavila da odradi svoj mandat do kraja, jer ona sebi ne može priuštiti, iskreno rečeno, prijevremene izbore i mislim da je to svima jasno. Ona se ni ne treba brinuti jer ima opoziciju kakvu ima i tu je najveći propust gospodina Milanovića koji je poprilično nekonzistentan u tom svom jednom oporbenom nastupu u Saboru. Imaju mnoge prilike kada jednostavno njezinu koaliciju, odnosno njezinu politiku mogao ozbiljno uzdrmati, on je to vrlo nespretno odradio i mislim da je to na neki način ona to vrlo dobro sondirala. I mislim da eventualno ono što je sad u zadnje vrijeme postalo očito, to je da je on pokušava očito preko predsjednika Josipovića odraditi taj jedan dio gdje bi predsjednik trebao opet pritisnuti vladu svoje strane. Ja smatram da ima pravo, ali smatram da to treba učiniti kao predsjednik, a ne kao Što vi osobno mislite o suradnji Josipović-Kosor u dogledno vrijeme? Evo, najprije je bilo sve divno i krasno, međutim sad su već počele trzavice oko njegovih savjetnika. Koliko će Josipović uopće tu moći nešto prema vladi biti, ne znam, kritičan? Pa mislim s obzirom na ustavne ovlasti. Da je prethodni predsjednik Mesić dokazao da može biti, da jednostavno gospodin Josipović je u poziciji advokata jedne šire javnosti u Hrvatskoj. I ako on to može iskoristiti, ako on to zna, on to može vrlo dobro odraditi. Međutim, gospođa Kosor se može ljutiti na njega, ali gospođa Kosor mora biti svjesna kakvim ljudima ona raspolaže. Mislim, ona još uvijek ima jednog Šukera u svojoj vladi, ima Kalmetu, koji je, mislim, da je još veći uteg. Tako da, mislim, ja razumijem njezinu reakciju. Mislim, ja bi vjerojatno isto kad bi mi neko paralelnu vlast instalirao, reagirao tako, ali isto tako i da sam u poziciji predsjednika Josipovića, isto bi vjerojatno isto tako dizao buku, jer mislim, moramo se riješiti nekih iluzija da je u Hrvatskoj bajno i sjajno, nije. Mislim, i podaci mislim da cure na sve strane o tome kako je stanje financijsko, gospodarstvo, nezaposlenost. Da, i to je na kraju ova financijska kriza svjetska samo je otkrila zapravo strukturni grijeh u hrvatskoj privredi. I sve ostalo je vidljivo. Evo, pročešljali smo Hrvatsku uzduž i poprijeko, onako što se kaže. Vratimo se malo ovdje lokalno prije nego što otvorimo naše telefone. Samo da kažem, broj telefona 210777 bit će otvoreni i za vas, dragi slušatelji. Dakle, moći ćete od sad pa nadalje zvati ukoliko imate pitanje ili neki komentar. Gost u studiju je predsjednik Liste za Rijeku, Denis Pešut. Gospodine Pešut, ono što je u zadnjih nekoliko mjeseci, bar ovdje lokalno što se tiče grada Rijeke, onako podosta bure izazvalo među građanima je brod Galeb. Dakle, bivši Titov brod. Još najbolje da se i o grobovima počnemo baviti. Dakle, Titov brod Galeb, vi ste i prije nego što je grad Rijeka kupila brod ukazivali da to baš nije neka velika sreća. Ovako da se razumijemo, mislim, da li smo možda bili krivo interpretirani ili ne, ali sad nije važno. Ono što je naša bila ideja vodilja od početka i sada i bit će u buduće,
Brod Galeb je prepoznat kao nacionalno dobro, ministarstvo ga je prepoznalo kao takvoga i ono što mi tražimo da znači država koja je u mnogim slučajevima pokazala interes, znači financijski prvenstveno, znači da takav jedan objekt zaštiti, obnovi sve što treba tako jednom spomeničkom dobru, znači da država pokaže interesa, znači da to financijski poprati. Ono što nas smeta to je da se grad ide petljati u stvari, naročito financijski, i novac iz, znači prvenstveno iz spomeničke rente preusmjerava u jedan takav projekt. Mi sigurno projekt Galeb može biti interesantan i ovom gradu i sigurno će imati financijski može dobro djelovati na sam grad, znači kao jedan kuriozitet, ali ono što smatramo, Hrvatska je, odnosno Ministarstvo kulture, u mnogim slučajevima je bilo vrlo financijski benevolentno prema kojekakvim projektima, pa smatramo da je to trebalo odraditi u pitanju broda Galeb. Mislimo da je stanje spomeničke baštine u Rijeci loše, prvenstveno zbog toga, zbog lošeg, znači premalo sredstava se investira, znači u njihovu obnovu. S druge strane, model s kojim se, znači, spomenička baština u Rijeci tretira, obnavlja i sve tako je, pokazao se loš. Mislim, znamo samo kako je stanje fasada i smatramo zbog toga da je novac spomeničke rente koji se prikupi u Rijeci treba ostati u Rijeci, znači na ono, po navodnicima recimo izvorno riječko, mislim. A imamo toga malo i previše. Neke stvari mislim da prelaze i gradske granice, prelaze i možemo reći i nacionalne granice. Tako da. Što znate o Galebu? U kakvom je on stanju i kakva je njegova budućnost? Pa ono što i koliko će uopće novaca biti od poreznih obveznika, budemo realni, biti utrošeno na tu njegovu sanaciju? Jer brod je sad od grada Rijeke i sad ga treba sanirati da uopće imamo nekakve koristi od njega. Pa zašto pušemo na to je zapravo zato što ni u cijeloj priči tu se barata nekakvom brojkom od 8 milijuna eura. Ako je nekome tome, ako je neko smatra da je to jedna mala cifra, ja bih volio pa neko uzme iz vlastitog novčanika, pa neke provuče, pa nek plati sve to. To je ogroman novac. Ono što je kod Galeba, što mi još uvijek nemamo ideju zapravo koliko će on koštati, znači bilo da će on plutati ili će plovati, pa mislim bilo bi fair pred ove građane i reći im ako će brod plutati koštat će 8 milijuna, ako brod će i ploviti onda će koštati 16. Međutim, mi još uopće nemamo tu cifru, ili će koštati manje. Mislim, jednostavno, nažalost, ovdje u cijeloj priči nemamo tu konačnu računicu. Kao nažalost i u nekim drugim stvarima isto krenulo su neke stvari koje možda i nije trebalo tako. Da. 210-777, broj telefona Radio Rijeke, još 12 minuta do kraja emisije. Podsjećam gost u studiju, predsjednik Liste za Rijeku, Denis Pešut. Načeli smo brojne teme, pa čak i ove lokalne. Brod Galeb, koji je u zadnje vrijeme i podosta bure izazvao ne samo kod političkih stranaka, opozicijskih ili ovih drugih, nego i od samih građana. Građani su isto tako dosta podijeljeni u razmišljanjima, onoliko koliko sam ja uspjela čuti od njih samih. Neki kažu da je to dobro, neki kažu da nije. Znači, ne postoji onako niti građanski konsenzus oko toga, a kamoli politički. Halo, dobar dan. Ili dobra večer. Čujemo li se? Dobro večer. Izvolite, slušamo vas. Da, vašem sugovorniku želim reći da je za Luku Rijeka kao pomorski grad koji sada je gotovo umro, korisniji Galeb nego sve sportske dvorane i sve one gluposti koje se rade u Rijeci. Laku noć. Laku noć. Šteta što nije ostao slušatelj malo više na liniji da to elaborira malo što je rekao. Evo, možete komentirati ovo njegovo mišljenje. Pa ja bih volio da su i sportske dvorane bile jeftinije nego što su ispale ovako u konačnici. Tako da znamo koliko su ljudi željeli dvoranu na Zametu. Lista za Rijeku, ljudi su to možda i zaboravili, bila je jedna od tih koje je 2007. organizirali smo jednu zanimljivu konferenciju za novinare, u kojoj smo takozvano nazvali smo konferenciju Otkopavanje kamena temeljca. Tada smo postali gradonačelniku, smo poslali vreću cementa i kramp po pitanju te dvorane i eto, počela se dvorana vjerojatno 2008. graditi i otvorila se. I iskreno rečeno, znam iz priča koliko je to ljudima na Zametu značilo. I s druge strane, dvorana Zamet pokazuje neke nedostatke koji se nisu smjeli dogoditi.